otvorit ćemo oči, otvorit ćemo dlanove, mekšat ćemo lice. I uzet ćemo duboki udah na nos. Izdah na usta. I opet udah nos. I još jedan. I samo ćemo sa izdahom otpustiti sve posljedice današnjeg dana. Otpustit ćemo sve riječi koje vrtimo po svom umu, sve ideje, sve planove. I naći ćemo točku tišine negdje unutar sebe. Kad je pronađemo, samo ostanimo u tom miru. I osvijestimo taj mir. Taj mir je u nama. Postoji cijelo vrijeme u nama. Možemo ga imati bilo kad. Jedino što treba je sjetiti se i dotaknuti tu svoju točku tišine. Spustit ćemo čelo, obraze, vilicu, jezik. Opustit ćemo vilicu, nepce, sve strukture vrata, mišiće, kožu, ključne kosti i rastopit ćemo ramena, laktove, šake, dlanove, sve prste, cijelu površinu dlana. Ja ću uzeti sljedeći udah i osjetiti ga u nosnicama, osjetiti ga u prsnom košu koji se širi. Mekano izdahnuti i opustiti taj prsni koš. Umekšat ćemo stomak kompletno. I primijetiti da li je prije toga bio napet. I opustiti kukove. Pustiti bedra, koljena, gležnjeve, mekšati stopala sa svih strana i sve prste na nogama. I onda uzeti jedan potpuni udah i otpustiti sa izdahom. I onda ćemo samo kratko potrljati dlanove. Postaviti ruke na oči. Polako otvoriti oči u dlanovima. I spustiti ruke.